Dobar dan, dragi gledatelji. Pratite emisiju Dalmacija moga oka. U današnjoj emisiji vodimo vas u Trogir gdje će nas Tonči Parčina upoznati s tajnama postolarskog zanata. Posjetili smo i muzej grada Trogira, a kroz njegovu povijest provela nas je ravnateljica Fani Celio-Cega. Vrijeme korizme, što ona predstavlja u kršćanskoj tradiciji, pojasnio nam je don Vinko Sanader, katedralni župnik i dekan u župi Svetog Lovre. A za kraj vas vodimo na proslavu dana materinskog jezika pod nazivom Splitski govor, dica, ljudi, kuće. Uživajte u narednim minutama. Evo, nalazimo se u Trogiru, u postolarskoj radnji gospodina Tonča Parčine i saznat ćemo odakle ljubav prema ovom zanatu, kako je to sve krenulo. Cijela priča je počela 1915. godine, kad je moj dida započeo sa kšegrtovanjem. Tad je u Trogiru prošao nekoliko majstorskih radnji, a najveći problem njemu koji je tad bio je izučiti kompletnu izradu svih cipela, muških, ženskih, sandala, čizama i svih zanatskih tajni. Kako mu to nije uspjelo u Trogiru, otišao je u Split i tražeći bilo kojeg meštra kojeg je spreman naučiti svim tajnama, a što je bilo jako teško jer tad su zanatlije jako, jako malo davali, jako malo izučavali ih u svim tajnama, obično ih podijelili na smjene, jutarnju i poslijepodnevnu, da ne bi vidjeli, ovi koji su vještiji, vidjeli kako, da i ne bi stvarali sutra konkurenciju. I uspio je naći jednog meštra koji ga izučio u kompletu cijeli taj posao, međutim, za jako male novce je radio. Kad je prešao kod drugoga, radio mu je 2 dana besplatno da mu pokaže šta se zna, nakon toga ga je uzeo za radnika. I tad je sve to krenulo, tad je izučio zanat do kraja i uštedio nešto novaca. 32. godine vraća se nazad u Trogir, polaže majstorski ispit, otvara svoju radnju i tad kreće ovaj obrt. Ja? Tad u početku mu je pomagala supruga, moja baka, koja mu je većinu toga šivala na starim singaricama, koje su još uvijek tu u radnji. I kako bi ja jako dobar i vješt i modelator kod cipela, jako mu je dobro išao posao, uspija biti jako konkurentan svim ostalim zanatlijama i uspijeva se boriti na tržištu toga. Tamo negdje polovinom 50-ih u radnju počinje šegrtovati moj otac, negdje krajem 70. preuzima od svoga oca zanatsku radnju, dida odlazi u mirovinu. I tako otac nastavlja borbu sa tim zanatom. Ja? Dolazimo tu na trgu, u centru grada, ja, u svoj prostor. I otac radi do mirovine. Ja počinjem početkom 90. A zapravo, sve to započelo još u mlađim danima, kad bi ja, ko mali, došao ocu radnju nešto pomoći. I uvijek je bilo, ajde nešto mi ovdje, ajde mi nešto ono. Ja? I ta raznolikost u tom poslu me zainteresirala, ali nikako mi nije još bilo skroz povuklo. Tad u to vrijeme otac i dida su radili Rimljanke i to mi je bilo skoro zainteresantno. Ja? I onda se bih ja pomagao. Ja? Ujutro je bilo zaduženo za nekakvo odrađivanje, a poslije podne kupanje u ljetnim vremenima. Ja? I za to bi još bio plaćen. Što je meni bilo jako interesantno. A? I nakon što otac odlazi u mirovinu, ja preuzimam radnju. I evo, dan danas tu smo još uvijek. Postoje li danas žene koje se bave ovim zanatom? U većini su muškarci ti koji rade taj zanat, ali ima. Ima čak i u Hrvatskoj, ima žena koje samostalno vode zanatsku radnju, ali u većini su muškarci. Baka, da, zapravo u zanatu, ne u samo ovom, nego u svim zanatima, obično budu obitelji koje su uključene u ovaj. Jer imate razdoblje u godinu kad imate nešto više posla, nešto manje. I onda vam trebaju pomagači koji vam dođu sat, dva, nešto odradi, pripomoći, to što da vam pridoda nekakvu stvar.
Tako da uvijek je neko iz obitelji bio uključen, tako da kad nemate nekog ko vam je tu blizak, supruga je najbliža. A koliko su mladi zainteresirani za ovaj zanat? Danas potrepštine za zanatlijama su puno manje nego što su nekad. Ja? Većina zanata se danas svela na nekako servisiranje, popravljanje, zbog industrije koja je to jako pojeftinila izradu. Tako da, ali zanata u takvoj količini ne, ali bit će. Prema broju stanovnika u nekom gradu će uvijek biti potrebe za postolarom ili nekim. Ja? I osim što popravljate cipele, vi imate tu vještinu da ih znate izraditi. Koliko je potrebno za izraditi jedne kvalitetne cipele? Dosta sati treba rada, ovisno o materijalima koji se koriste. Ja? Ako ćemo uzeti u obzir da radimo sve, ali kompletno sve ručno i da kompletno sve radimo od kože, treba nekoliko dana da bi se sve to izradilo u potpunosti koristeći nikakve strojeve. Sve ručno izrađeno. Osim cipela, tu vidim imate i remene. Da. Znači, ja sam pokušao ponovo pokrenuti kako smo i prestali s izrađivanjem novih cipela, osim što bi imali neke manje narudžbe. Jer ručna izrada je jako košta, nekoliko dana rada ima i svoju cijenu. Tako da pokušao sam ponovo pokrenuti tako nešto, ali kako ova financijska kriza ne dopušta mogućnosti ljudima da omoguće sebi takve cipele, onda sam mora krenuti u nekakvo traženje nečega šta još unutar ovog zanata da bi i uspio i financijski održati ovaj zanat. I krenuo sam sa kožnom galanterijom. Remeni su jedni od tih koji su se profilirali najbolje od sveg toga. Koliko je teško raditi s kožom? Je li ona zahtjevna? Koliko treba tu sati obrade i pomnog izrađivanja da bi konačan proizvod na kraju došao ispred vas? Koža je dosta zahvalna. A opet, s druge strane, je dosta zahtjevna. Ovisi šta od nje radite. Šta od nje očekujete, šta želite postići sa njome. U nekim stvarima kad se vi prilagodite koži i kad radite od nje one stvari koje ona može podnijeti na prvu, imate jako zahvalan materijal koji možete jako brzo, jako lako obraditi i super. Ako od kože želite napraviti nekakve materijale koje ona teže se prilagođava, tad je dosta zahtjevna, dosta jačanja, dosta paljenja, dosta močenja, dosta bojanja i takve stvari, tako da. A koliko je važno ovu tradiciju izrade i cipela i kožne galanterije sačuvati od zaborava? Kao i sve stvari koje tonu zaborav, bitno je sačuvati da nove generacije vidu proces nastajanja nečega. Da nauče da cipele ne nastaju u dućanu, gdje ih odeš kupit danas za nekakve dosta sitne novce, ja? Da iza toga stoji jako puno sati rada, jako puno sati planiranja, modeliranja, krojenja, ja? Jer cipela, pa mogli bi reći, je jedna i kompleksna izrada, jer tu ima jako puno stavki na koje treba voditi računa, pogotovo kad se radi ručno. Strojno je to jako, jako ubrzano, jako prepolovljeno, i zbog toga postoje danas jako česti kvarovi na cipelama. To kažu turisti, ovdje ste na adekvatnom mjestu, turisti prolaze, vide vas kako to izrađujete, oni su jako zainteresirani da vide taj proces nastajanja. Da, njima to jako, jako interesantno. Prvo tu u gradu šetaju, gledaju najveću znamenitost u Trogiru, katedralu, kad se okrenu, eto ga, neko tu radi, nešto se čini, ja? Sama radnja malo daje na to, baš kad uđete u njoj, da vidite da se tu nešto radi. Mirisi vas otkrivaju, mirisi kože, ljepila. To je starijim ljudima, podsjeća ih na njihovo djetinjstvo, kad su se susretali s time na svakom mjestu. Mlađima je interesantno vidjeti, njihove djece, unucima, interesantno vidjeti kako to nešto nastaje, proces toga svega, nečega, puno udaraca, puno buke, stare mašine koje šivaju dan danas u stoji ne znam kojoj godini. Ja? Tako da sve to njima interesantno. Mašina koja ne koristi struju, nego nožni pogon,
to je nekoj djeci oduševljenje, vidite, ono, ajme. Jako puno snimanja, fotografiranja. Možda bi bilo najbolje da napravite jednu radionicu za djecu. Ima slučajeva kad dođu iz vrtića, dođu iz škole, odgledaju neke kratki, kako je mali prostor pa se napuni puno djece pa se nemoguće, ali s manjima količinama bi se dalo isplanirati, izraditi nekakvi takav plan, nije nikakvi problem, bilo bi interesantno i njima, a i meni, jer tu se i krije. Jedna od, po mom mišljenju, jedna od velikih razloga zašto je sve manje mladih u zanatu je baš zbog to jer nisu ti zanati prikazani. Oni su danas bombardirani skoro s nekim drugim stvarima, a puno njih je vješto u rukama, ima jako veliku maštu i moglo bi jako puno toga izrađivati i naći se, ne sad u ovom zanatu ili bilo kojem drugom zanatu, ali jako malo su informirani o tome, jako malo im je prikazana takva stvar, tako da jedan od ključnih razloga je i to zašto zanati nestaje. Vidim ovdje da imate dosta različitog alata, možda da mi pokažete čemu bar neki od ovih služi. Nešto od alata što se koristi prilikom izradbe je tu u malom izlogu, se koje mogu vidjeti za korištenje ručnih radova cipele. Ne znam, čekić je svima jako poznat, škare, zarezanje kože, klješta, jer prvo da bi se nekome nešto napravili morate razbiti do kraja. To je početak popravka. Tako da, ne znam, razne boje i to. To nismo znali, znači ako želite nekome nešto popraviti morate ipak to rastaviti na kraju, jel? Da. Aha, ovo su tajne, otkrili smo jednu tajnu postolarskog zanata. Obično taj postupak radimo kad stranka ode. Ponekad se zanesete pa to uradite pred strankom i onda vidite oči se otvaraju, šta mi to sad radi. To je postupak normalan jer ako vi, ne znam, odlijepi vam se špica od cipele, ne možete stati kod toga jer, vi možete zalijepiti špicu. Šta će se dogoditi nakon dan dva? Popusti nešto dalje i onda povuče i ono što ste vi lijepili i na kraj imate reklamaciju za koju niste krivi. Morate znači rukom odvojiti sve ono maksimalno i to morate procijeniti onog momenta kad vas stranka pita koliko to nešto košta. Ona predvidi da li to stvarno je kvar na toj razini ili je on nešto puno veće. Pri izradi cipela koriste se razni alati. Imali smo priliku promatrati majstora kako se služi tim alatima, a i sami se okušati. Izgleda jako jednostavno. Da. Uvijek kad gledate nekog ko radi nešto u zanatu je jako jednostavno. Dok se ne okuša. Tako je. Iako je jedna od jednostavnijih stvari koje sad na brzinu možemo izraditi. Posjet trogirskom postolaru i nostalgično vedro ozračje neodoljivo posjeća na poznate filmske uspješnice o vilenjacima. Vraća nas u vrijeme koje budi maštu, pa je lako zamisliti zvukove trogirske zanatske ulice, ljude i šušur iz prošlih vremena.
Hrabrost i entuzijazam Tonča Parčine najbolji je primjer čuvanja obiteljskog nasljeđa, ali i želje i volje za radom unatoč izazovima brze zarade, koja bi u ovom prostoru izbrisala sve tragove postojanja. Grad Trogir leži na otočiću između kopna i otoka Čiova. Specifičnost grada je u kiparskom umijeću na kamenu. Zbog te ljepote i vrijednosti UNESCO je uvrstio staru gradsku jezgru Trogira u popis svjetske baštine. Šetnja ulicama Trogira je poput putovanja u prošlost u vrijeme Grka, Rimljana i Mlećana. Posjetili smo muzej grada Trogira, gdje nas je ravnateljica doktorica znanosti Fani Celio-Cega upoznala s posebnostima grada i muzeja. Muzej grada Trogira smješten je u palači koja je nekoć pripadala obitelji Garanjin. Obitelji Garanjin venecijanskog je podrijetla, došli su u Trogir krajem 16. stoljeća u potrazi za boljim uvjetima života. Sigurno im se Trogir svidio, snašli su se, vrlo brzo su se obogatili i sagradili su palaču u kojoj se sada mi nalazimo, u kojoj su živjeli i odakle su i poslovali. Muzej grada Trogira je osnovan u ovoj palači 1963. godine, otvoren je za javnost 1966. godine na način da on čuva memoriju grada. Dakle, u našem muzeju možete prepoznati sva povijesna razdoblja u ovome gradu od prapovijesti pa do vremena 21. stoljeća, tako da kada neko dođe u Trogir, ja uvijek to preporučujem, najbolje doći najprije u muzej grada Trogira, razgledati njegov stalni postav, a dalje onda krenuti u razgledavanje ostalih znamenitosti u Trogiru. Što se tiče muzeja, njegovih zbirki, moram naglasiti da je u muzeju grada Trogira ukupno smješteno 11 zbirki, od arheološke zbirke, etnografske zbirke, zbirke srednjovjekovne kulturne povijesti, zbirke novovjekovne kulturne povijesti, zbirke pergamenata, pomorske zbirke, numizmatičke zbirke, zbirke suvremene povijesti i zbirke suvremene umjetnosti. Dakle, sve što smo mogli sakupiti vezano za povijesti umjetnički razvoj grada za arheologiju sakupili smo i čuva se u stalnom postavu Muzeja grada Trogira ili pak u njegovim čuvaonicama. Muzej grada Trogira, kako se već navela, u tih 11 zbirki čuva negdje oko 3100 eksponata i negdje oko 10.000 ulomaka keramike. Dakle, keramičke ulomci su zapravo najbrojniji u samom muzeju, a najvrijednija je zapravo arheološka zbirka. Sama arheološka zbirka broji negdje oko 900 eksponata, a između tih eksponata možda bih izdvojila djela Ivana Duknovića, hrvatskog kipara, Trogiranina rodom iz Orijovice, jednog malog sela pokraj Vinišća, dakle nedaleko Trogira, koji je radio ne samo u Trogiru, ne samo u Hrvatskoj, već je radio i u Rimu na papinskim grobnicama, radio je u Mađarskoj gdje je došao na poziv Matijaša Korina. Dakle, radi se o jednom kiparu koji je vrhunsko ime evropske renesansne umjetnosti, a upravo je, dakle, Trogiranin Hrvat. Stoga razloga bi najviše izdvojila njegova djela i dakako u knjižicu obitelji Garanjin, odnosno obitelji Garanjin Fanfonija. Naime, obitelj Garanjin, zašto uvijek ističen obitelj Garanjin Fanfonija, se rodila polovicom 19. stoljeća sa zadarskom obitelji Fanfonija, budući da je posljedna Garanjinka žena udala, nije imala nijednog brata živućog, udala se za Antuna Fanfoniju, zadarskog plemića, pripadnika ugledne i stare zadarske plemičke obitelj. On je došao u Trogir i od tada ta obitelj nosi prezime Garanjin Fanfonija ili pak Fanfonija Garanjin, ovisi kako ko tumači. A sama knjižnica gdje se sada mi nalazimo broji negdje oko 5.500 naslova, od inkunabula, ukupno je 7 inkunabula, pa do naslova 16., 17., 18., 19. i dakako 20. stoljeća. Knjige su pisane na raznim svjetskim jezicima, ima nešto malo pisano i na hrvatskom jeziku, a za izdvojiti ono što je nama dragocijeno uz ove inkunabule koje su vrlo rijetke, to je Kraljski Dalmatin, dakle novine koje su se počele objavljivati početkom 19. stoljeća za vrijeme francuske vlasti u Trogiru i tiskane su dvojezično, dakle na hrvatskom i na
talijanskom jeziku, pa se zapravo uzima kao prve novine koje su tiskane na hrvatskom jeziku. Imamo sve brojeve kraljskog Dalmatina. Prije nekoliko godina smo ih restaurirali, tako da smo ih sačuvali od propadanja. Tu se između ostalih nalaze i vijesti o povijesti samog grada Trogira za vrijeme francuske vlasti početkom 19. stoljeća. Djelatnici muzeja grada Trogira čuvaju povijest od zaborava. Ono što se pritom dobije kao nagrada zapravo je sigurna budućnost mladima koji na dobrim temeljima mogu stvarati izvor prihoda u turizmu. Turisti posjećuju gradove koji imaju svoje posebnosti. Sretan spred bogate povijesti, dobrog smještaja i gostoljubivosti stanovnika, savršen je potencijal koji je prepoznat i na tome treba ustrajati. Posjetili smo Trogirsku katedralu Svetog Lovre, koja je jedan od najznamenitijih trogirskih spomenika. Gradnja katedrale trajala je gotovo 4 stoljeća. Pretpostavlja se da postanak Trogirske biskupije datira iz 8. stoljeća, a poznato je da biskup u Trogiru stoluje 998. godine. Katedrala je posvećena Svetom Lovri, španjolskom đakonu koji je mučen i pogubljen u Rimu. Katedrala se može podičiti Radovanovim portalom. To je najznačajniji srednjovjekovni portal na istočnom Jadranu te u ovom dijelu Europe. Nazvan je po njegovom autoru, majstoru Radovanu, kojega je isklesao 1240. godine. Katedralu smo posjetili u korizmeno vrijeme, kako bi nas Don Vinko Sanader, katedralni župnik i dekan, posjetio na važnost priprave za Uskrs. Riječ korizma dolazi od latinske riječi quadragesima, što znači 40. Isusovi 40 dana u pustinji, inače broj 40 u Bibliji simboličan broj kao i još neki drugi brojevi. I crkva evo želi pozvati svakoga kršćanina vjernika da ovo vrijeme na poseban način posveti sebi, svojoj duhovnoj izgradnji, svome obraćanju, a to ilustrativno pokazuje i na to poziva i sam obred pepeljanja u crkvi na čistu srijedu, pepelnicu, kada crkva blagosilje pepeo dobiven od maslinovih grančica koje su se blagoslovile prošle godine na nedjelju cvjetnicu, a cvjetnica je 7 dana prije Uskrsa, i stavljajući pepeo na glavu vjernika izgovaraju se jedna ili druga formula, spomeni se čovječe da si prah i da ćeš se u prah pretvoriti, a rekao bih da ova druga puno snažnija, jača, i ona je zapravo značenje cjelokupnog kršćanskog života, a to je obrati se i vjeruj evanđelju. A nema toga ko se nije dužan i nema od čega obraćati, zato što je obraćanje proces, iz dana u dan postajati sve bolji kršćani. Obraćanje jasno da zahtjeva ne samo ostavljanje od neke hrane što neko misli da je to simbolika i značenje korizme, nego obratiti se od grijeha, od grešnog života, vratiti se Bogu, duhovnim vrijednostima, otkriti smisao svoga postojanja itd. Don Vinko Sanader upoznao nas je s projektom križnog puta koji je postavljen pod morem. Ovaj križni put jedinstven je u Hrvatskoj i svijetu. Prva postaja položena je na morsko dno u uvali Jelinjak blizu Trogira. Ja sam razgovarao sa idejnim začetnikom, organizatorom i zapravo glavom svega toga, gospodinom Joškom Kandijom iz našega grada Trogira, kojemu evo istodobno i čestitam na izvrsnoj ideji, uz blagoslov našeg nadbiskupa, evo jasno uz dozvolu i državnih vlasti i ministarstva i općine Marina, on je postavio evo točno pred mjesec dva kompletan putni križni put pod morem u uvali Jelinak, ovdje kod Vinišća u općini Marina. Dakle, 50-ak figura u prirodnoj veličini od ekološkog betona, a radio je to kipar Valentino Valent iz Petrinje. I evo, nedavno sam se čuo sa gospodinom Kandijom, najavio mi je da radi, što crkva i potiče, da ne završi sve sa 14. postajom i polaganje Isusa u grob, jer to nije konačno. Ona se može nazvati da je konačna postaja križnog puta, ali nije finale Isusova života, nije smisao našega života završiti u grobu u 2 metra dubine, nego uskrsnuće. I evo da će do kraja ožujka, dakle do Uskrsa, bit će gotova i ta 15. postaja, nazovimo je tako,
slavno Kristovo uskrsnuće, koje će biti puno veći kip nego što su ovi u prirodnoj veličini. I nadamo se da ćemo imati prigode to Isusovo uskrsnuće vidjeti ovdje u Trogiru, prije nego se možda postavi da li pod morem ili će ono biti negdje prezentirano kao stalni postament. O tome ćemo još vidjeti sa autorima, ali kažem, to je jedna izvrsna stvar. U svojim korizmenim porukama katolički biskupi diljem svijeta pozivao vjernike da u vrijeme priprave za Uskrs više promišljaju svoju vjeru i pripadnost Kristu, učvrste svoju povezanost sa crkvom te da se više posvete svoje obitelji i ljudima oko sebe, posebno onima kojima je na bilo koji način potrebna naša pomoć. Kao i svake godine, 21. veljače diljem svijeta obilježava se kao Dan materinjeg jezika. Dan je to kada se organiziraju manifestacije i druga događanja u čast tradicije i jezičnih posebnosti. Udruga Marko Uvod i Splićanin već 7 godina obilježava ovaj dan, ne bi li očuvali tradiciju i stari splitski govor, a iz udruge smatraju kako Split sve više gubi svoju dušu. Lijepo je da ide, napreduje, da ima puno turizma, ali se gubi pjacete, sve se pretvorilo u restorane, znate. Tako da i turista koji dođe ne može slikat ni pjacu, ni ništa živo, sve su sami restorani. Mislim da će grad izgubiti identitet u pogledu, znači u vidokrugu jednog turiste kao i nas, jer se sve pretvorilo u restoran. Na ovoj manifestaciji sudjelovala su i djeca splitskih osnovnih škola Trstenik i Lučac, ali i kulturno-umjetničko društvo Jedinstvo. Osnovne škole smo uputili, radili smo po školama i mi smo se iznenadili da već neke škole pomalo rade po tom splitskom govoru. Trudimo se, predali smo vam projekt, Filozofski fakultet u Splita je izradio projekt sa profesorima za Ministarstvo obrazovanja i mi smo poslali taj projekt njima. Nadam se pozitivnom odgovoru jer su nam rekli da je to super, da će se to usvojiti i sad čekamo da naša Splitsko-dalmatinska županija to oživi po školama. Sve je spremno za educirati edukatore, znači Filozofski fakultet je pri tome i čekamo trenutak. Evo recite nam, ovdje je dvorana stvarno bila ispunjena večeras. Uvijek je puno, mogu nam reći da uvijek puno. Uvijek uspijemo napuniti ljude jer su ljudi željni domaćeg izričaja. U 21. stoljeću, u ovom dobu raznih tehnologija, koliko je važno zadržati taj jedan identitet, tu jednu tradiciju? Jako, jako. Evo pogledajte samo grad Split. Lijepo je da ide, napreduje, da ima puno turizma, ali se gubi pjacete, sve se pretvorilo u restorane, znate. Tako da i turista koji dođe ne može slikat ni pjacu, ni ništa živo, sve su sami restorani. Mislim da će grad izgubiti identitet u pogledu, znači u vidokrugu jednog turiste kao i nas, jer se sve pretvorilo u restoran. Druga stvar, varoš, isto tako, sve se iznajmljuje, nestaće na domicilnog stanovništva, to mi je jako žao, sve se ide za novcem. Nije to sad stvar građana, oni se trude da zarade, mislim da država nije dobro to savladala, da se gradovi ne gase, da se na periferiji rade hoteli, a da ljudi guštaju i da žive, jer je ljepota grada Splita da se u sred ulice, kao recimo Zlatni vrata, da se suše mudante, da prostite, priko njih škuri po ulicama. To je da se u palači živi. Doktor znanosti Tonči Šitin smatra kako je pitanje materinjeg jezika izuzetno važno i kako bi u promociji čakavštine trebali sudjelovati svi, od kulturnih do obrazovnih ustanova. Onaj dio sveučilišne zajednice koji se bavi pitanjima jezika, to je pitanje kazališta, to je pitanje nekih drugih ljudi iz novina, škola, da djecu, da svakoga uključimo u ovaj jedan dugi proces, prema tome on traži jedan potpuni, kako bi se reklo, kapacitet i uključivanje svih ljudi koji neće dozvoliti, ne da ovo zamre, nego da se o ovim pitanjima stalno razgovara, da se neka kazališna predstava daje, da se na tom jeziku čakavštini piše i tako dalje. Šitin smatra kako bi se danas čakavica trebala koristiti više. Postoji jedna teza da se
preko Čakavice, odnosno preko narječja, ne mogu iskazati neke dublje misli, ako hoćete filozofske, ako može se kazati neke emotivne sadržaje itd., što zapravo nije istina. Čitava povijest nas uči da zapravo u jednostavnosti jezika, da zapravo u jednostavnosti iskaza onoga koje čujemo od ranog djetinjstva, tamo se zapravo nalazi i puna istina o svemu tome. Arhitekt Inko Kovačić bio je posebno impresioniran školarcima koji su na Čakavici izvodili svoje predstave. Ja mislim da bi čitav grad gotovo treba znat taj jezik, ali ne ga upotrebljavati, nego samo ga znat, jer svoje vrijeme, svoje trajanje jedino tako možemo upoznati. Bilo mi je drago što se pojavio gospodin Nedpo Kuzmanić, koji je izuzetan znalac, reka bi posvetio je čitav život tome. Materinski jezik označuje put ljudskog bića i pomoću njega ono ulazi u društvo, čini svojom kulturu grupe kojoj pripada i predstavlja temelje razvoja svojih intelektualnih sposobnosti, stoji u opisu UNESCO-a iz 70. godina prošlog stoljeća. U današnje vrijeme tradicija se sve više gubi, a prostor zauzimaju neki drugi jezici, no na danima upravo poput ovog, lijepo se prisjetiti tradicije i života, kakav je u Splitu nekada izgledao. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103, najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i slično, može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones za amortizaciju venskog stresa, koji sprječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Dmitar Zvonimir jedan je od poznatijih hrvatskih kraljeva u srednjem vijeku. Najprije da nešto kažemo o njegovu imenu Dmitar i ono drugo Zvonimir. Što se tiče toga Dmitar, riječ je o svecu zaštitniku iz rimskog Sirmija, što je imalo veliku kulturološku težinu. Hrvati su se doselili u rimsku Dalmaciju. Rimska Dalmacija je obuhvaćala područje skoro čitave pola današnje Hrvatske, Bosne i Hercegovine i time su, kad su naselili, Hrvati su naselili današnju Slavoniju, današnju Dalmaciju, veliki dio današnje Bosne, i time je Zvonimir zapravo htio istaknuti svoju pripadnost kršćanskoj Europi. Ime Zvonimir vjerojatno je ostalo u hrvatskom nacionalnom nasljeđu zbog toga što je on bio najvažniji hrvatski srednjovjekovni vladar. Zbog te povijesne tradicijske važnosti ime Zvonimir ima i težinu. Dakle, bio je kralj poslije smrti Petra Krešimira, kad je Venecija bila u posjedu većine dalmatinskih gradova i hrvatskog Biograda. To su neke opće poznate činjenice. On je to htio promijeniti, pa je evo surađivao politički s papom. Dmitar Zvonimir je bio slavonski ban. Slavonija je bila posebna jedinica u okviru Hrvatskog kraljevstva. Kao slavonski ban stvorio je sebi, to je vrlo važno kazati, uporište u srednjoj Europi. To što se oženio mađarskom princezom, to je značilo imat političko zaleđe, ali značilo je sudjelovati u tadašnjoj politici srednje Europe. Kad je nestao zadnji hrvatski kralj prije njega, kad je nestao Petra Krešimir IV., Zvonimir se nametnuo kao najmoćniji pojedinac. S obzirom da su hrvatski velikaši i prije birali
vladara. Kad je postao kralj, obratio se papi za krunjenje da bi učvrstio svoju vlast, ali je time učvrstio i međunarodni položaj Hrvatske prema Veneciji. I u toj baladi važnu ulogu igra naš Split. Da, jer je poznato da je krunidba bila na području Solina, je li tako? I to što je se on skrunio u Solinu, to prvo veze ima veze sa kršćanskim nasljeđem Svetog Dujma. Drugo, ima veze sa pokazivanjem snage prema Bizantu. Treće, to ima veze sa Splitom. Pokazuje svoje namjere. Split pripada Hrvatskoj. Šta bi rekli Splićani i čak i oni koji ga nisu volili, kasniji povjesničari, zapisali su da je doba kralja Zvonimira značilo doba političke stabilnosti i reda. U srednjem vijeku to znači odsustvo rata i sukoba. Koji je razlog da je baš njegovo ime napisano na Bašćanskoj ploči? Sad, ta Bašćanska ploča ima i stranačke konotacije. Na Krku su postojale dvije stranke. Jedna je bila promletačka, a jedna je bila prohrvatska. Zvonimir je imao tamo darovnicu i ostavio je spomen ploču na tu darovnicu. U čitavoj priči vrlo vjerojatno je važna i ta prohrvatska struja koja je postojala na Krku, jer kad je nestalo Zvonimira, poslije je izbio mali rat tu. Grad Knin i Zvonimir također su povezani. On je dakle boravio i na području Knina, u gradu Kninu. Recite nam zašto je on ubijen? Pretpostavlja se da je tamo i ubijen. Uvijek mi je drago kazati, moguće je da Zvonimirovi zemni ostaci da su ostavljeni počivati u crkvi Svetog Bartula u okolici Knina. Kralj Zvonimir je zaista razgovarao s papom i bizantskim carem da ode u križarski rat. Izaslanici su došli u Hrvatski sabor, srednjovjekovni Hrvatski sabor, velikaši su slušali i to im se nije sviđalo. Prvi križarski rat i svi ti križarski ratovi zahtijevali su veliki rizik, veliko odricanje, tako da je zaista moguća varijanta da su ga velikaši ubili. Osim toga, hrvatski velikaši u srednjem vijeku su probleme vladara vrlo često rješavali ubojstvo. Evo, postoji priča i o njegovoj kletvi. A dobro, sad, ja tu, pazite, ja o djeci u školi kažem tu kletvu. Da Bog da ne imali vladara svoga jezika i tako dalje. Kletva je kasnije tumačenje činjenice da Hrvati nakon Zvonimira nisu de facto imali svoju političku samostalnost. I što je prihvatljivo obrazloženje. Dakle, kralj koji je donio red, ubili su ga, u trenutku smrti je prokleo narod i sljedećih 800 godina su vladari bili stranci. Iz Mađarske, Francuzi iz Italije, iz Poljske, iz Litve, iz Austrije, iz Srbije. Kako je izgledalo življenje običnog puka za vrijeme Zvonimira? Kakva je bila moda? Kakvi su bili brakovi? Jer govorimo o srednjemu vijeku. Ono što je danas kod nas monogamni brak je tvorba Grgura VII. I crkve u srednjem vijeku. To je taj papa koji je podržavao Zvonimira. Koji je Zvonimira okrunio. On je imao i svoju politiku uređenja. Dakle, htio je potisnuti poligamni brak. Što možemo zaključiti o vladavini kralja Zvonimira? Što je on zapravo značio nekadašnjoj i današnjoj Hrvatskoj? Zvonimir je bio vladar europskog kova. Time što se uključio u računicu, u političku, kulturološku, ali i reformsku računicu pape Grgura VII. Od Zvonimira Hrvatska je postala neprijeporni dio tadašnjeg europskog zapada. Gledatelji, došli smo do kraja emisije Dalmacija moga oka. Budite s nama za 2 tjedna kad vam donosimo nove i zanimljive teme iz naše prekrasne Dalmacije. Do tada srdačan pozdrav i ostanite uz program Televizije Jadran.